cijenjeni gledatelji, lijepi pozdrav. Evo, nekih 50 minuta prije početka utakmice Dinama i Milana u Ligi prvaka. Ovo je stanje ispred Maksimirskog stadiona. Dakle, rijeke navijača, dakle, već praktički više od sat vremena prije utakmice su se slijevale prema Maksimirskom stadionu. Naravno, gužve i prilazi ovom dijelu grada, ne treba posebno naglašavati, su zakrčeni i kao što vidite, zanimanje za ovu utakmicu je iznimno. Naravno, jer svaki navijač zagrebačkog Dinama svjestan je koliko ova utakmica nosi i što bi značila eventualna pobjeda. Evo, sad idemo malo među navijače u gužu. Da, a daj da ja idem tamo onda prema onome. Dakle, nalazimo se pod na zapadne tribine. Da, točno gdje se lopta stivo. Vjerujemo da ni ovaj put neće biti problema. Dakle, 50 minuta prije početka utakmice ljudi već ulaze na stadion. Kao što vidite, to je poprilično dobro organizirano. Koje zanimanje za Dinamove rekvizite, presovi. Prostor. Približavamo se prostoru za ulaska u VIP zonu. Samo loše.
samo loše pripremite. Карта, тут есть карта.